Evo, ja sam sebi dok je on to ispričao, vrlo jednostavno odredio neku manjsku liniju. Ono što je meni bitno, recimo, kad pričamo općenito o našoj površini rada, a vjerujem da to niko ne uči mlade ljudi u školi, a vrlo je bitno. Glava ima samo 3 različita oblika. Ako podijelimo glavu na 3 površine rada. Znači, od zatvorne kosti do vrha uha, glava nam ima konkavni oblik na ovaj način, tako. Glava ima prsten oko glave koji se nalazi iznad zatvorne kosti, ispod tijemena i skroz do stjepočnog dijela u prvi prijelomnu točku na prednjem dijelu, gdje funkcionira konveksija, jel' tako? I isti takav konveksni dio imamo na gornjem dijelu ili tijemeni dio. Ako radimo sa te 3 površine rada, nema nijednog oblika koji ne možemo napraviti, niti jedne dužine. Znači, vrlo jednostavno i najučinkovitije i najbrže. Zašto? Zato što glava sama po sebi nam daje jako lijepi prirodni oblik. Kao što ste vidjeli, ja ovdje neću koristiti ni malo napetosti, sve dok ne dođem do vrha uha. Kad se popnem na zasebnu kost, onda kako zasebna kost izbacuje se van prirodno, znači tako će i moja ruka ići prirodno van glave. Tu će mi najviše pomoći moj češaj. Ovi iz Istre znaju kako priče ovako. Naredno sam i vremena Istre, jako lijepo je to bilo. I mislim da je ovo najjednostavniji način, bez obzira koji oblik radimo. Znači, ja sam mogu raditi teški bok, ako spuštam bolje, ili mogu odmah raditi graduirani bok, ili kratke slojeve. Svejedno mi je kad se odredim dužinu na ovom dijelu glave. Pošto je glava ovdje prirodno zaobljena, ako svu kosu povučem ravno prema dolje određenu ravnu liniju, kad se glava vrati u ovaj položaj, a kosta izvuče van od glave, ja ću dobiti prirodni ugao od nekih 45 stupnjeva na glavu. Zato se on spominje kao neki ugao. Zašto se on spominje kao 45 stupnjeva? Između ostalog jer je dijagonala na našoj okomici i horizontali. Što nam je vrlo bitno. Znači horizontala, okomica i dijagonala. Dok radimo na horizontali do nekih 45 stupnjeva ili na dijagonali, mi zapravo graduiramo i radimo teške slojeve. Sve što radimo iznad toga, ako mijenjamo ugao iznad 45 stupnjeva pa skroz do punog puta, tu radimo sa slojevima. Zbog toga mislim da nam je vrlo bitno kao frizerima razumjeti na koji način funkcionira kost prirodno na obliku glave, pogotovo ako želimo to znanje prenositi na druge. Jer svi u salonu imaju problema da ljudi dođu, vide kako vi radite, a ja to zovem monkey see, monkey do, brzo postanu papagaji, odu na drugo mjesto i onda prodaju vas. To je ono što se naučili od vas, ne? Znači to u ovom slučaju on se ne može desiti. Tu su kolege na skavice, pa znate. Zašto vam se to ne može desiti? Zato što ja svakog naučim tehniku kako raditi. A svako će sam sebe nadograđivati dalje. Znači, neće biti kopija mene, jer ne može. Može biti jedino loša kopija. Razumijete, ne? I o tom se radi. Znači, na ovaj način je svakom omogućen pojedincu osobni rast da se razvije u ono što je on, individuo kao Mario, individuo kao ja. I to je bit frizerstva. To je ono što ljudi vole, ne? Individualnost. Da se slažete s nama? Ne znam, možete mi reći slobodno ovo što sam ja sad napomenuo, vjerovatno ste kao vlasnika salona imali iskustva sa time da vam ljudi dođu pa stave mač u leđa pa ode, ne? No tako? A šta se dešava onda ako su oni vizualno uspjeli pokupiti sve što vi radite i radite isto tako, ne? I sve vaše stranke mogu možda više voljeti neku mladu ruku ili neku promjenu nego vas. Na ovaj način ja ne moram ništa pričati sa strankom, ne? Stranka to vidi svaki dan kad to pere kosu. To je cijela završena priča kako mi gledamo na naš svakodnevni rad. Ja mislim da je to jedini način kako možemo biti profesionalci. Osim toga, moram odmah reći zašto je meni geometrija tako draga, jedino tako razumijem šišanje, ja sad kad nju vidim, njeno lice kad vidim, ja vidim sve sekcije već kojim su uvodima izvučene van, oko cijele njene glave. Znači
Znači, na neki način, da bi bili uspješni, moramo imati moć vizualizacije, da znamo kako se krećemo. To nam je dosta bitno kada razgovaramo sa ljudima. Ljudi vam dođu s časopisom, hoću ovakvu frizuru, hoću ovakav oblik, a uopće nije primijetila da recimo njen oblik lica nema veze s onim što je na slici. A s druge strane, zašto nam je geometrija bitna? Da ne radimo na svakoj stranici isto, mada izgleda isto. Da svako od nas ima drugačiji oblik lica. Ovo što ja ovdje ću radit ću točno što piše na njenoj glavi, znači mogu slijediti. Njena glava mi točno pokaže uglove od kojima ta kosta mora biti zvučena da lijepo pada. I to je ono kad onda ne radimo na svakom licu isto. Normalno da ako imam pravo puta lica neću raditi pravo puta, to je kvadratne slojeve. Da ću još više naglasiti to lice, jel da? Znači u tom slučaju ćemo povući upravo ovdje i radit ćemo krović na glavici, ko na kućici. Onda ti slojevi padnu mekano na ovaj dio lica gdje treba na pravo puta licu volumen. Ili obrnuto, ako imamo kroz ulice, trebam ga izdužiti. Znači, koja je moć našeg šišanja i moć geometrije da imamo uglove, znači od horizontale pa skroz do vertikale, 180 stupnjeva s jedne, to je 90 s jedne, 90 sa druge strane. I zbog tog naše šišanje nijedno nije isto, a sva izgledaju isto. Zapravo ono što mi radimo, cijelo vrijeme uzimamo kosu među prste i režemo. Uzimamo kosu među prste i režemo. Tako jednostavno, jel da? Možda može zvučiti dosadno da je fizički posao dosadno zbog toga. Ali postaje vrlo interesantno kad radimo to svjesno. Se slažete? Ima smisla to što pričam, nema da mi ispravite odmah na početku. Jeste razmišljali na taj način? Slobodno pa kaj, nisam ni ja u početku, dok nisam slušao kako funkcionira. Ja sam htio samo reći zašto mi je geometrija draga i zašto mi je drago da je uopće izmišljena na taj način. Znači, moja prva škola je bila tehničko crtanje, tako da sam ja završio tehničko crtanje i zbog toga mi je geometrija odmah sjala, klik. Sve mi je postalo vrlo brzo jasno. Da imam neperfektno okruglo tijelo koje je sastavljeno od bezbroj trokutastih odjeljaka koji čine cijelinu. I trokutasti odjeljci su zapravo svaki naš odjeljak, svaka naša sekcija. Znači ako ovo podijelim sa to, ovdje dobijem 4 osnovne trokutiće, ali ovo je jedan trokutić, ovo je drugi. Svaka moja sekcija je trokutasti odjeljak. Sklapanjem tih trokutića kreiram oblik. Osim toga, zašto je geometrija bitna? Zato što je naš alat s kojim radim ravan. Imam ravno i imam brisalo. Ili ovo s kojim piše. Svaki rez kreira dva ugla. Jedan ovdje, na početku reza, jedan na kraju reza. Što su ti uglovi manji, to je moje oblik frizure veći. Što sam precizniji prema obliku glave, imam manje zaostalih uglova. Moji odjeljci tanji i precizniji, imam manje uglova s kojima se kasnije moram mučiti kod prodjeve. Ok, evo dok ja završim ovo, mislim da je Marija već Jesi. Marija je već razbukala. Dobro, ova frizura koja je stvarno brza, priprema ove frizure traje malo duže. Znači ovo su gustoći kose. Evo ovako, ovdje imamo znači jednu varijantu klasične relne. Iz razloga što su kod Anaj kratke šiške. Znači iskoristili smo te šiške koje su ravne i dosta tupo odrezane da bi ih uklopili filmom varijantu. Ono što je zanimljivo, što se sa ovom kosom, kad je ovako oblikovana, možete stvarno zaigrati. I kad je ona duga i na kraju krajeva vidjet ćete kasnije uz određene tehnike frizura kako ćemo ju dizati i kreirati nekakve punđe, instalacije. Ovdje imamo jednu varijantu koja je skroz postratna, odnosno ja to zovem postratna zato što je fino izračena i ona prati zapravo tebe ovdje. Sa druge strane je ona malo pošnija i veselija. Znači to je ta igra. Isto tako možete rastresiti kosu. Kad ju rastresete, dobivate jednu sasvim drugu formu. Dobivate jedan granič luk koji može biti uz nekakve traperice, uz nekakav ulični
stilu, znači jednu onako frizuru koja je za svakoga. Znači imate varijantu frizure koja je onako bezgranična i možete sa toliko ubijenom kosom raditi svašta. Kažem, dobiva se ta ženstvenost, dobiva se ljepota kose, same kao kose, jer ravna ispeglana kosa je ravna kosa. Evo, ja ću sad krenuti u odjeljivanje tehnika. Radit ćemo frizuru koja je bočna, na ovu stranu. Važnost kod podizane kose je apsolutno ovo što je Ivica malo prije govorio, su te tehnike. Kod ravne kose, kad radimo frizuru, podižemo od ravne kose, tu je uočljivije i tu moramo jako puno paziti. Znači ovdje postoje tri geometrijska lika koja su, znači, provlače kroz cijelu filozofiju bojenja, šišanja, isto tako i srećene frizure. To je znači krug, trokut i kolicka odnosno kvadrat. Isto tako, tehnike koje ću vam ja prve sada raditi su u trokutu. Znači trokut je lik koji s kojim možete pokrivati apsolutno sve. Znači sve što dijelite u trokut kod svečanih frizura, pogotovo na ravnoj kosi, pokrivate apsolutno. Kod kruga je drugačije. Krug vam daje jedan volumen, znamo i kod šišanja da je krug. I sa njim nemate baš puno varijanta. Dajete volumen. Dok je kocka jako velik volumen i nije izražen kod ovakve površine kose, ali nikad kod ravnih. Ja ću početi kasnije. Mario je spomenuo jedan vrlo interesantan geometrijski oblik. I to mi je vrlo bitno da recimo slika prije nego što uopće zapravo počnemo učiti šišati, da razumiju tri osnovna geometrijska oblika koji su nam potrebni da bi kreirali sve i jedan oblik na glavi. Krug između ostalog je jedan tih oblika. Da mi može neko reći koji još geometrijski oblik nam je vrlo potreban kod šišanja, kod bojanja, kod ravninova, kod bijenja, uvirača, kod svega, ne? Kvadrat i trokut. Znači, krug opisuje kvadrat, a trokut dobijemo ako podijelimo kvadrat dijagonalama. Znači, trokut je u biti idealni geometrijski oblik za bilo koje kreativnije geometrijsko šišanje. Krug nam treba za kružne slojeve, to je kružnu graduaciju ili za kružne slojeve. Kvadrat nam treba za kvadratne slojeve. Oko glave. Zamislite se da stavimo kvadrat, da stavimo krug na glavu i onda ako to iznutra podijelimo dobijemo trokutaste odljike. Spojene unutra. Isto to rade naše ruke. Naše ruke kad izvuku sekciju van i kad odrežemo, mi smo bili na određenoj visini u tom trokutastom obliku, ne? I on funkcionira bez obzira gdje se mi nalazimo na glavu, ne možemo drugačije. Samo to trebamo osvijestiti. Može, da vidim kako je sad ovo jednostavno. Pošto ću ja malo izmijeniti ovaj oblik koji radim kasnije, htio sam napraviti nešto, da prođemo, pošto Mario radi tri oblika, pošto ću možda i ja malo tri oblika napraviti. To mi je bitno kad radim tešku graduaciju. Znači, bitno mi je da ne podižem previše ruku u sloje, držim je više u horizontalu. Horizontalom kreiram držinu, kako ruku mičem u vertikalu, kako kreiram više slojeva. Najjednostavnije način je da koristim svoje najbolje oružje češlje. Znači, on je perfektno geometrijskog oblika, ima prave putove svugdje. Prvo i osnovno, kad dijelimo kosu sa njime, češljam nam perfektno podijeli kosu. Vidjet ćete da ja nemam kvačice, ne koristim nikada. Nema smisla. Najbolje samo vrijeme s njim. Gdje god podijelim kosu s češljem, ako tu stavim prst sada, dobio sam perfektno odjeljenje. Da mi je češljem napravio koliko god zubaca ima toliko perfektno podjeljenje. Sam po sebi. Kako se još koristim češljem? Ako stavim kaži prst na vrh češlja, povučem dolje, prst ostaje, češlja ide dalje i dobivam perfektno podijeljene odljike. Što mi je drugo bitno?
Sad sam na toj visini ovdje. Tu je moje odjeljenje. I ja moram na toj visini raditi. Ovo sve sam odozdola, ove stepenice sam prošao. Ako tu stavim češelj i polegnem ga ovdje, meni zubci točno pokazuju u koji smjer od glave ja moram izvući tu svoju sekciju ili odjeljak da bi dobio graduaciju. Znači, ako samo pratim zubce i izvučem paralelno van sa glavom, stavim ga, položim ga na glavu, izvučem van, dođem u točnu visinu od svoje površine rada da kreiram graduaciju. Idem korak više. Tu mi glava postaje okrugla. Tako se i moj češalj mijenja slično kao klackovica. Klik, klac. I kako idem više, opet stavim češalj na glavu, izvučem ravno od glave van, imam svoju liniju vodelju i točno vidim na kojoj visini moram izvući kosu van da bi kreirao lijepo perfektnu graduaciju. I onda će se kosa lijepo sama slagati bez ikakvih problema, jer ni glava kreira taj oblik sama od sebe. Je to teško da razumijete? Evo da evo, idemo. Nemamo šiška. Kaj? Ne znamo kad nemamo šiška, to trebaš nadomjestiti. Pa upravo zato. I radim sa oblikom glave. Znači, ako ja zatvaram ovaj ugao ovdje, super pitanje. Ako ja zatvaram ovaj ugao ovdje, gdje je moj vrh sada težine? Gdje se penjem gore? Hop. Evo na stepenicu više. Hop. Znači, ja ću ovdje imati prirodno lijepu punoću. Bez obzira ako mi je ovdje glava ulegnuta. Zašto? Jer ako je glava ulegnuta ovako, a ja sekciju povučem sa svojih uglova, jer mi češlja stoji na uglovima, znači ispod češlja imam u dubinu, kad izvučem tu sekciju van i odrežem ovdje ravnu liniju, ovaj kraj kose i ovaj kraj kose će biti kraći, a u sredini će biti duži. Kad kosa padne dolje, ona će prirodno skočiti, jer imat će potporu, kao temelj na kućima. Imaš grbavi teren, pa imaš kuću i na brdu i na ravnu. Isto funkcionira, nema razlike. Da. Znači, vrlo jednostavan je sistem, samo kad se uči i bez bojazni. Znači, moja ruka ne može biti ovdje sad. Ako želim graduaciju. Zubci mi pokazuju i to radim. Vrlo jednostavno, najjednostavnija tehnika, niko vas ovo neće naučiti, vjerujte mi. Može vam Mari reći, jer ovaj bio na milion seminara, platit ćete vrlo novaca da nećete iskužiti on radi. Ja pričam vrlo jednostavno, pričao sam sve raščlanio što ne funkcionira, jer želim da frizerstvo u Hrvatskoj ne raste. Svi koji želimo ovo. Ok? Evo ja završim još ovo, pa ćemo usušiti ovaj dio od strana, da vidim kako mi se kosa slaže i koliko imam zaostalih uglova za odrezati. Tako da, ono što se nalazi ispod mene nije mi bitno. Uvijek mi je bitno one kosti koje su najviše izbočene na glavi van. To su moje linije vodelje. Ono što je udubljeno, to nadomještam. A ono što je izbočeno van, tu će kosta biti kraća. Nekad to napadne, ona će mora stajati savršeno i sad kad ja uzmem te sekcije u provjeru, mislim da nemam nijednog zaostalog ugla. Dobro? Ok, mogu ja kuhat malo? Sorry, kad sam počeo. Meni je zapravo zanimljivo, sad imam jednu privilegiju slušati Ivicu biti na jednom ovako seminaru i ja demonstrirati. Dobro, jako zanimljivo. Da, samo ovo. Ne, čekaj. Možda se može biti malo drago. Upravo ovo križice govore zapravo, to je sve jako slično i jako primjenjivo. Od tehnika, od istih poteza, isto kao i kod sve okej. Znači samo se prenosi na kosu u križanju. Jako slično. Ja sam ovdje sada odjelio, znači rekao sam krok. Znači imamo jedan krok. Vidite da ovo različno Ovo će nam biti jedan krok sa kojim ćemo kreirati cijelu frizuru. Znači ovaj dio nam je dovoljno da napravimo ono što hoćemo. Frizura će biti bočna, sve ostalo je igra.
osnova zapravo ove figure utiče ovaj trokut koji ćemo vezati u jedan red ishodno kako da je skriven, kako da je smanjivan. Nakon toga nam slijedi drugi trokut koji je ovdje, koji će nam povezivati i sakriti ovu crtu i raditi nam ovog profila kojeg ćemo sa ovom kojeg ćemo dobiti rad sa srednjim prokutom radimo profilu i spajamo, znači neće se vidjeti linija. Isto tako šiške koje su već odrezane u trokut ćemo samo spojiti u ovaj cijeli dio. Odnosno, one su napravljene, kao što sam prije rekao, uvjetovni koji će biti kao jedan sitni detalj napred. Dobro? Zvuči super, varijanta. Ono što ja nisam naglasio možda na početku, nisam naglasio njenu prirodnu liniju rasta kose. Lijepo raste, unutra skače van, nama ne smeta, ne? Što nam je bitno da odmah na početku znamo za taj dio. Ako ga želimo kontrolirati, znači na tom mjestu treba više težine koja će taj dio držati prema dolje na svom mjestu. Drugo, što možda nisam naglasio, a vrlo mi je bitno, svi naši odjeljci koje sam koristio, na nijednom odjeljku nisam koristio sjeckanje ili isjecanje kose. Svugdje su bile, znači, perfektne ravne linije izvučene u ovom smjeru od glave i svugdje su bili perfektno ravni rezovi. Kako je to moguće da sa ravnim rezovima nemam uglova, stepenica, pošto mi svaki rez kreira uglov? Zato što se diže graduacijom Bravo, od glave. Znači, prirodno gledamo ovdje, tanka kosa. Čemu isjecati, recimo što ja ne volim da vidim da frizeri rade, čemu isjecati kosu koja je prirodno tanka? Znači, nema smisla. Mi isjecanje ili usjecanje kose koristimo isključivo kad trebamo recimo neki dio smekšati malo ili on prirodno iskače još van, ili ćemo napraviti možda na čudnoj liniji rasta kose kad nas kosta ne sluša malo više mekoće da se ona ljepše giba prema naprijed. Na ovaj način dobivamo čvrsti statični oblik koji mora funkcionirati onda sam za sebe. Znači ovdje sada konkretno, pošto su sve linije izvlačene, znači ravno u glavi van, šišane horizontalno, dobili smo neku malo, nazovimo je težu graduaciju. I vidjeli ste da je to samo zaspuhano, to mora samo funkcionirati, ne? Ako želim staviti još više graduacije, to je povisiti ovaj dio još do straga više, kako bi morao izvlačiti svoju ruku od glave van? Da mi komuniciramo ili? Ne, razumijem nije. Ako želim ovaj dio stavljati, sada imam tešku graduaciju, mislim tešku, nije teška, između recimo, ovo je još težko da se nema više kose, ne? Ali recimo, želim ovaj dio podignuti još više prema gore. Veći kut će neće biti čušku kut. Tako mi je to najlakše napraviti, veći kut naravno tako. Znači, da se ne moram mučiti, mogu od početka postaviti put kojim ću se kretati po glavi. Put je, moj put koji se kreće po glavi je ugao kojim izvučem i to je izvlačiti ću svoje odjeljke od glave van. Ako sam se kretao više horizontalno po glavi, znači ja bi od početka krenuo više vertikalno. Ja stojim na istom uglu od glave. Stojim na istom uglu od glave.
A sam pokretanjem ruke si pojednostavljujem dio. Znači, pojednostavljujem si kroz skidanjem ovog ugla idem automatski gore na većem nivou. Hoćemo to napraviti za... Neće ništa strašno promijeniti. Samo jedno. Mislim, ovo izgleda lijepo. Da. A može jedno pitanje? Ajde. Znači, kad si rezao te, donju stranu liniju, stajaš se sa lijeve i sa desne strane, koji je položaj ruke i zašto sa... Ok, ja sam sada s ove strane da njima pokažem ja mogu staviti s ove strane, staviti sa ove strane, ne? U biti, uvijek stojimo iza svog modela, ajde, stajanje. Stajanje je jedna najvažnija i najosnovnija stvar svakog frizera. Znači, ja to uspoređujem sa vožnjom bicikla ili sa vožnjom auta. Ko zna to priču? Vrlo jednostavno. Znači, ako imamo ispred sebe okruglo tijelo, evo ovo je sad krug na kojem radim, imam volan u rukama, skrećem lijevo, evo ovako. Moji prsti su ovdje, tu izbačem kosu na ovaj način vamo. Ako skrećem desno, radim na desnoj strani, moji prsti su ovdje. Ovaj položaj tijela nije došao bez veze. To je isti položaj tijela koji svako od vas koristi kad uzme, recimo, pramen duge kose na vrhu glave i izvuče ga ovako van gore. To je jedan isti položaj. Zašto? Jer ako je ovo duga kosa, ja ju izvlačim gore, vjerovatno ću ju i ovdje izvući ovako. A ako je kratka kosa, moja ruka će stajati ovako. Ako je to duga kosa, moja ruka stoji ovdje ovako. Ako je to kratka kosa, moja ruka stoji ovako. Vidite moja leđa. Ja sam konstantno na jednom te istom položaju, konstantno imam jednu te istu udaljenost od svoje površine rada i zato puno lakše ostvarati balans. Prirodni položaj, duga kosa, kratka kosa. Sve jedno riječ. Ako režem ravno, pošto me ona pisala sa škaricama, režem u jednu stranu, režem u drugu stranu. Režem u jednu stranu, hop, režem u drugu stranu. Moram imati mogućnost šišanja u jednu stranu, u drugu stranu, gore, dole, lijevo, desno. Isto tako moram moći češljati s češljom u svim smjerovima. I onda nema problema, uvijek se vrtim u krugu. Da li jedna polovica kruga ili druga polovica kruga. Jer je glava udjeljena na dvije polutke, lijevu i desnu. Ok? Može? Ajmo mi sad dalje onda, ne? Ok, onda nećemo ovo raditi. Ali ćemo nešto drugo napraviti. Nego vidimo kako funkcioniraju ti sporevi na gornjem dijelu glave. Pošto je napred vrlo tanka kosa, ja inače sam gotov s ovim, mogu pokući išati za 10 minuta ovako. Vremena da ne pričam. 10 minuta gotovo. Znači nema problema. Da bi ga mogli tako tekno šišati, treba ih šišati barem milijone. I dobro izvježati svoje ruke. Ili isto ovo što Mario radi. Na jedan način je to osjećaj koji mi moramo dati od sebe. Osjećaj izlazi iz nas sami. Kung fu. Ako prvo nešto radim polako i svjesno, doći će vrijeme kad će to postati sve brže i perfektno. Znači nema razlike. Što god radimo, što više vježbamo, to smo bolje od toga. Ti kažeš? Što se kad sam počela pa smo ti pitali, rekli bi to nismo nevjerojatno što sad vremena, tako da mora. Da, ja i dan danas šišaš stranku sad vremena, pazite, ja sam rekao sad vremena zato što štitim i stranke, ne samo frizere. Jer sad vremena je neka normalno vrijeme na koje svom stranku u salonu, što god radi. Sad vremena se stranka naručuje, bilo da šišate, peniranje pol sata, bojanje pol sata, pramenovi sat dok se naprave, sad dok stoje ili kako već. Znači, usluga šišenja i frizura vam je sad vremena stranka dok uđe, dok se opere, dok izađe, nemino. Mi efektivno ili grubog šišenja imamo zapravo nekih 15-20 minuta. A
sve ostalo je čišćenje prašine i poliranje naših odjeljaka na gotovom obliku. Ja nijednu stranku ne pustim van dok ja na suhe kosti ne pređem sve svoje sekcije još jedne. Tek na suhe kosti ja vidim kako ta kosta pada. Zato ćete vidjeti da neko dođe na stage pa šiša suhu kostu. Sve jedno, suhu kostu je samo malo teško kontrolirati. Ali ako imaš tehniku gdje ti kosta ne bježi, neko ti sluša, komunicira s tobom, onda nemaš problema s time, jel da? Propos je samo lakše za kontrolirati, zato se započinje šišanje na mokre kosti. Samo s tog razloga, ne? A na suhoj kosi se vidi kako ta kosa zapravo spada. Gdje ona zapravo ide? Da li ja imam neki zaostali kupova još ili imam neki problem koji možda bi trebao skinuti da mi smeti? Ako gledam sada kako radim, znači nije mi problem jer imam svoju liniju bodalje od isto. Isto ovo sam mogu napraviti i ovako. Samo malo više podignem ugao prema gore, ili sad radim na svom vrhu glave. Znači mogu raditi tako god. Nije mi važno, ali znam da sam u istom krugu od glava. To mi je bitno jer to mi kreigra svoju graduaciju. Kako s jedne, tako s druge strane. Vrlo brzo to ide. Okej? Marija, želiš? Može. Evo ga, znači podijelili smo naprede, urezali ih. Znači jedan je s ove strane, koji ćemo naprijed davati drugi ovdje, a ovaj treći koji skriva cijelu priču. Znači ona daje tu jednu lakoću i kao jednostavnost frizure. Zapravo sa njim smo, sa ovim tropotom smo pokrili razmjerak koji smo imali od šiški, sa ovim smo pokrili jedan i drugi razmjerak koji smo dobili. Ništa specijalno, znači samo dobra podjela, dobra procjena glave, profila i samo slaganje u jednu stranu. Bilo da je to gore, bilo da je to napred ili nazad. Znači bitno je dobro procijeniti i dobro odrediti propust. To je sve. Sve ostalo, samo slaganje, je čista vaša mašta, kreativnost i sve ostalo. Za ovaj bočni dio, trokut koji smo vezali da bi dobili vrat izduženiji, znači ovaj dole, njega ćemo iskoristiti kao jedan užak. Znači nećemo ga previše lakirati, njega ćemo dobro istapirati i staviti ga ovdje da nam čini jedan volumen. Sa ovim dijelom i sa gornjim trokutom ćemo se igrati i raditi fine, glatke linije. Kad radite podlogu od kose, nikad podlogu ne smijete izlakirati, jer nećete dobiti ništa. Ona vam služi za vezanje kose koja pada na nju. Znači lagano samo polako, čisto da se ona malo lagano fiksira, sve ostalo, svaki dio koji spuštate, lakirate i ona se veže na tu podlogu. U slučaju da nemate dovoljno kose, za to onda se može koristiti služnosti u meci ili vlasni otpad koji ošišate, možete staviti u nekakvu mrežicu i to iskoristiti ili tako nešto. Riječ o Mariju, kreativnost je neograničena, je li? Apsolutno. Ja neću jako koristiti puno laka danas, tako da vam se ne čini da frizura ne vode, pogotovo sada ova, koja treba biti malo skulpturalna i zaglađenija, ali čisto iz tog razloga što imamo još jednu varijantu, pa da si ne potrgam kosu i da to ne izgleda. Znači, bitno, ovi dijelovi koji će se sada kreirati, znači mogu biti i ovako lepršavi, a mogu biti i skroz zaglađeni, znači skulpturalno izračeni.
na početku, znači čim sam je ugledao, vidio sam kako njena kosa funkcionira jer je imala, znači, jučer obranu kosu. Ovi prednji dijelovi se prirodno izlaze na van. Šiške prirodno idu mekano, ne? Zašto je to tako? Mislim da je to jedan od najvažnijih dijelova na licu na kojem moramo obratiti pozornost. A to je sama linija rasta kosa, znači na tom prednjem dijelu, ispred uha prema licu. To je inače dio gdje uvijek nam fali kosa. Tu kosa je na liniji rasta, tu prva puca, tu nemamo ništa od nje, tu se izvitoperi, tu skače tamo ne treba, tu nam uvijek fali i dužine i punoće. Neko ko ne može voditi računa o ovom napred, najjednostavniji mogući način je da se uzme prst kose ovako, jednostavno ga pusti i ne dira ništa sa njima. Sve ovo što se nalazi iznad ove kosti parietalne gore, možeš šišati bez nečeg slojeva, da će ti ostati koliko toliko dužina i punoće da ti neće faliti. To je obično greška koju se znaju napraviti onda. Znači, jednostavno ga pusti, bez obzira što je nepovezan, što nema veze sa svojim sekcijama, kad kosa padne dolje, on je toliko tanak da ti jednostavno još uvijek će faliti, nećeš imati viška sigurno. Što sam ja radio u ovom slučaju? Znači, vrlo jednostavno. Kretao sam se klik, došao sam do vrha glave i sad ću od vrha glave krenuti prema ovdje. Znači, na ovaj način. Ako stojim ovdje, tu mi je manje udaljeno od moje površine rada. Kako se krećem po ovom dijelu glave prema gore, tako moja udaljenost bude sve veća, tako da mi ostavljam se automatski u dužini. Znači, mogu izvlačiti više prema gore ili više prema unazad, a mogu se kretati prema napred, pa ostavljam dužinu. Koja će biti razlika da povlačim ovo od ostraga, da povlačim prema gore ili da se krećem prema napred? Šta radim drugačije? Vi ćete učiti jedno drugo. U svaki slučaju su krajevi duže. Koja je razlika? Znači, ako vučem od ostraga, kreiram puniji oblik. Ako vučem gore, kreiram neke prirodne srednje sloje. A ako se krećem prema naprijed, kreiram više slojeva i više mekoće. Vrlo jednostavno. Znači, određujem se svoj put kojim ću se kretati, na šta će to na kraju ovoga ličiti, ne? Njena kosa dosta lijepo prirodno radi. Recimo, ovo sve već samo od sebe ispada van. A ja ću skinuti samo ovaj višak, tako da dobijem više slojeva na cijeli taj prednji dio. To je ovaj gornji dio koji inače bio težak. Sad ćemo dati više punoće na same šiške. I ono što je na ovoj kosi bilo rađeno, a to se jako lijepo vidi kad se povuku sad ove sekcije malo suhe gorene. Recimo, kako ti vrhovi sad izgledaju? Kako sam nisam šiša. Ako je najlakše skinuti žinčice. Ali je još lakši način. Ako imamo ugao, dužina nam ostaje. Sve što se nalazi od dužine prema gore je težina. Glava je prirodno mekana i okrugla. I ako nam kosa pada prema prirodnom obliku glave, mi nemamo što više težine. Ne trebamo isjecati kosu tamo gdje nam to nije potrebno, ne? Ona će pasti tako mekano i kretat će se opet prema licu. Znači, ja ću ovdje suziti ovo lice malo, to će biti mekši dio, a tu ostraga sam ostavio sa tu noću, da niste htjeli da je više skinuti. Tako da ovo će biti neki ono flik 60-ih od ostraga sa mekšim dijelovima. Prema naprijed, ne? Ja znam te na šta ličiš sa ovo. Kad znam ja da imam živ. Znači, osim toga kad radim... Osim toga kad radim ovako korak po korak, onda se ja mogu igrati sa nepovezanim dijelom. Ovo je sada maska. Onda se mogu igrati sa nepovezanim dijelovima, što je ovoga vrlo interesantno. Ali najbitnije kad ja dođem i spojim se na vrhu glave, da imam znači i jednu i drugu stranu lijepo spojeno. To je onaj krajnji naš cilj.
Jer smo se razbili oko oblika glave. Da, već sad vidim recimo evo kako to se radi. Obično desna strana zna imati uvijek problem. Isto, to najbolje vidite recimo kad imate dugu kosu, pa sve povučete ravno prema dolje, odrežete ravno liniju ovdje, pustite kosu napred, a desna strana duža. Je? Zašto? Ko zna ovo zašto? Kako? Na koji način sjedi mušterija? Na krivo misliš? Položi ruke, po šišama. Perfektno ravnu liniju odsječeš od strada. Perfektno. Ravnu liniju. Kad pustiš kosu napred, desna strana je duža. Zbog prirodne asimetrije lica. Ko zna kako prirodna asimetrija lica funkcionira? Kako? Neko je preno, ne? Ko zna? Da, već po 3 mjeseca sad. Pa nećemo reći. Ok, lice je prirodno asimetrično. Da nije, ne bi bili lijepi. Zato je svako naše šišanje prirodno asimetrično ako pratimo prirodni komunikacija. Je li to ili ne? Znači, ako osjećaš perfektno na liniju do straga, pustiš kosu naprijed, desna strana je duža. Zašto? Ako uzmete stranu koju stavite lice ovako napred, pred ogledalom, vidjet ćete da je lijeva strana manja i više isturena prema napred, a da je desna strana lica veća i više zaogljena prema ovo straga. Da ne vidim. Treba pisat mušterijama. Znači, ja se ne slijedam pisati. Da se sjećaš skoro, svi se sjećamo skoro za cijeli jedan prst. Ti si slupati, sigurno u centru. Sve. Znači, ova strana je više zaogljena prema ovo straga. Tako je naša linija rasta kosa. Što se tiče slojeva, na desnoj strani uvijek imamo više problema. Na lijevoj strani slojevi nasad lijepo padaju. Na desnoj strani ovdje imamo prst kose, a ovdje možemo imati dva. Ispred uha. Znači, cijela linija rasta kose više visi prema dolje. Ako više visi prema dolje, više zaogljena prema ovo straga, kad spustimo kosu napred, ona će biti prirodno duža. Kako to najbolje vidite? Ako podijelimo kosu na ovu stranu ovdje. Sad se vidi da je lijeva strana prirodno manja, da je ova prirodno veća. Sad sam stavio sjenu na ovu stranu lica, tako, ona prirodno visi ovdje, još više sam zatvorio ovu oko. Je? Evo, vam mjerilo, ne? Koliko je manje, jel da? Ako pustim kosu da se dijeli prirodno tamo gdje bi ona trebala prirodno ići, to bi bilo recimo ovako ovdje. Uvijek negdje početak obrade na desnoj strani lica, to bi bio neki prirodni rateljak na kosi. I sad sam stavio nekako kosu u balans oko lica. Više svjetlosti na ovu stranu lica. Svjetlost izbacuje u iskriveni dio prema naprijed i pokazuje mi njeno oko i njene usne. Sve izbalansira. Znači, ne izgleda više lice ovako. A to morate promatrati u ogledalu da se ovo vidite. A ja to samo pokazujem doslovno kako to izgleda. To je priroda, to se toga reći. Ako se koristimo time, pobjedili smo. Ja sam počela na dobaču desnu stranu i sve sad ja sam par godina. To ćete primijetiti, probajte se ne doći do raditi. Zašto mi se dešava? Zbog čega? Ok, znači skoro sam gotovo sa cijelim oblikom, idem još proći, znači svoje linije, da vidim na koji način sam ih vukao prema gore, samo ću uzimati obrnute trokutraste odljevke i izvlačiti ravno prema gore van, da skinem sustubičnu težinu. Ok, dok ja to završim, Marija će ovo izgleda fantastično. Ne vidite nijedna špangica, vidite li to? Upravo sam to vidio u našoj klasi. Oj! Evo slušamo vas.
završio sa ovim dijelom. Znači, dobili smo frizuru prema stranu. Vidjeli ste tehnike, vidjeli ste kako je bila odijeljena. Kad ju sada pogledate, ona je u jednom dijelu. Da nije bilo tih tehnika, ne bi ju dobili tako. A ono što je specifično na njoj, to ću prepustiti vama da primijetite. Lijeta. Molim? Lijeta. Osim toga. Znači, koristili smo ukusnice. Da li ih vidimo? Znači, jedna fora, odnosno caka, ukosnica ili šparnica je takozvano heklanje. Znači, kad želimo nešto sakriti, kad nešto ne... Znači, uzimamo ukosnicu ispod. I samo sa jednim dijelom heklamo da se ono ne vidi. Nakon toga uzimamo češelj i samo lagano začešljamo i ono nestaje. Tako se rješavamo svih nepočetnih šparnica, ukosnica i svega što umica. Često puta na ravnoj kosti imamo one odnosno visoke konjske repove. Isto tako, sve sa ukusnicama je... Ne znam da li imamo vremena za treću varijantu. Kako ne vam? Pa imamo, vi ste ja što na pola. Dobro. Isto tako, ovaj dio može biti raspušten, a možete ga vi kreirati sami kako god želite. Možete ga podignuti. Možete napraviti krug. Možete, znači, kažem, prepuštam vama na igri, na maštu da se poigrate sa tim dijelovima. Ono što je stvarno bitno, da si onako ubrzate proces u salonu, je to da imate čisto nekakvu, ne znam, ako je vjenčanje ili nekakvu materijalu, da si imate neku probnu frizuru čisto ono na 15-20 minuta, samo da upoznate oblik glave, da upoznate osobu i da čisto imate taj osjećaj sa kim i što radi. No, često puta se desi da vam dođe klijent i kaže, ne znam, hoću nešto, neke kovrće, nešto. Vi to krenete raditi, vidite da licu zapravo uopće ne stoje, da širi lice, da uopće zapravo to ne stoji. Nemate više vremena, što ćete onda? Znači uvijek kad radite neku probnu frizuru, ako su u pitanju kovrće, radite ih prvo ka licu. Znači to vam je ogledalo i to vam je uvijek zapravo najbitniji dio kad svatko dođe i gdje, bilo na nekoj svadbi ili bilo na nekom događanju, taj prvi efekt. A to vam je zapravo veliki plus da vam klijent bude zadovoljan i da vam se opet vrati potom isto ili slično. Ja ću krenuti dalje. Sad ćemo raditi jednu frizuru koja je dosta visoka. Okupit ćemo i šiške i zapravo radit ćemo u svu ovako malo skulpturalnu visinu. Da vam je ugodno? Eto ovoga, i Emir je čak na putu veli od Rijeke prema Zagrebu. Promašio. Aha. Da, pola puta. Da. On je otišao za Rijeku. Ljudi u putu tu ima do Rijeke. Koje Rijeke čovječe koja si lud? Evo sad je na naplatnim kući tamo lučko. A čovjek ide iz Sarajeva. Ali najbolja stvar što Žana i Dragica, oni se voze za njime, oni misle da on zna put. A sad je tek stavio ostavku za Žana i ja sam se izgubio. Ali dobro, imamo dobru vijest. Jedna je dobra vijest ovoga, rekli su ovi domaćini da će nas počastiti sutra sa krafnama. U stvari mi ćemo sami kupiti krafne, oni će samo štap šećer da je to. I još krpa za ono punjenje.
Gratis. Čekaj ovoga, jel on ima šta pitanje? Kad ćemo manđare? Ja sam. Ili su dvije? Ne sam vam reći, možda nešto uspiti tajni. Ja sam jutro došao u ured. Vidim ti da ured, sad će. A svi se prave važni. Čekamo samo Elu ili mora reći, evo možemo reći. Ja ćemo njega čekati, nećemo izoručiti. Kakva situacija će govoriti? On zna da nema na svijeme. Marijana će doći na večeru sa još jednom. Sve sreće da ima pili B vitamina pa malo hrani. Pa je to predano. Znači sve vam je interesantno, jel da? Je li ima neko osobno pitanje, recimo, da vas baš konkretno muči nešto kod samog šišanja? Da, imam ja. Super! Zato što imam ja taj problem. Kod bloga ili bilo koje pravno šišanje. Šta se radi s ovim tu? S ovim tu? Ovo što prirodno izbacuje... Da. Ili ima koji trik možda? Na lijevoj strani ćete obično uvijek naći najviše točaka na glavi ispred. Zašto? Ja smo rekli da glava funkcionira dobro, ako češće staviti, ovdje uvijek naginje malo više na lijevu stranu. I njoj ovdje, tu se pravi taj izvrkić ili tu kosa prirodno više skače van. Znači, moj osobni savjet je ništa posebno. Ako ti radiš sa prirodnom oblikom glave, ta kosa će stajati točno na svom mjestu. Ono što moraš paziti da ovdje tu ne stavimo previše slojeva ili previše graduacije, jer će prirodno više skočiti. Znači onda moramo s njih sve izbalansirati. Ako ja začešljam sve ovako, napred, točno mogu vidjeti da ova strana stoji više zraka. On meni tu i radi više. Ali u ukupnom balansu za frizuru mi ne traži nikakav poseban problem. Zato što ako gledam iz ovog profila, onda ću vidjeti da ovdje imam ljepši profil, a ako gledam od straga neću primijeniti neku veliku razliku. Ako gledam iz ovog profila, vidjet ću da mi kosa više se giba. Prirodno. Na dugo i na kratko i na srednjo i na svim kosama. Znači ono što mi je samo bitno, da povežem sve svoje ukole, to je da ispoliram svoje srce. Ja to obično kažem, znači 3 faze šišanja. Grubo, isto kao što imamo i grubo žbukanje, pa fino žbukanje, pa ugletanje, zidova i poliranje. Tako da tu se samo pripazi da ne digneš ruku previsoko i pazi si da ti nije kosa prevlažena. Ako ti je kosa prevlažena, nećeš vidjeti kako se prirodno giba kad ju začešljaš. Znači pusti ju da vidiš kako ona ide. Osim toga, na svoj kosi to ne može promaknuti, to vidiš odmah. Vidiš da se ja isto vrtim u krug dok ne ispoliram sve svoje odljike do... Znači sve su ravne linije, sve su ravni rezovi, ali kad ju uzmem sada iz horizontalne u vertikalnu, imam oblik glave. Znači ona prati prirodni oblik glave. Ako bolje povučem, sve su linije lijepo ravne. Znači, ima puno malih kuglova, što imam više manjih kuglova, oni su nevidljivi. Ajde se vidi, ovako. I upravo s ovim slojevima, kad sam ih podigao sad prema gore, dobio sam veći pogled, nemam toliko te težine. Od strane. A mogu sam još ovo sve podignuti malo, onda bi opet dobio sasvim drugi oblik. To može biti za neko drugo šišanje, ne? Na svako šišanje može biti podloga za sljedeći puta kad škanjate.
dođe. Znači, ono što mi je danas jako mnogo, i neću reklamirati svoju novu kolekciju, ali izlazim s naše nove kolekcije ovoga, ovo što Mario radi na neki način, ali da to postignemo, znači, s prirodnim rastom kose, onaj feeling Charlestona, ali preveden u 60-te i neopunk 70-ih, ne? Zajedno sa Pop Parkom iz 80-ih, ćemo tako gledati. Onda dobivamo nešto što ne izgleda kao prava prirodna kosa. Više izgleda, još pogotovo ovako izolakiramo, više izgleda kao da je to nešto što nije dostavljeno, ne? Ako ne vidim lice. Tako da koristim se možda malo više tim prirodnim pokretom iz kose, pokušam ga iskoristiti da on radi za nas i da pravi individu, znači tog oblika, a da ona ne mora ništa raditi sa kosom. Samo ju prirodno da strese sa rukom. Recimo ovakav oblik frizure će vam prodati promjenu sada, ali će ta kosa biti sa sjeckana i stavit će proizvod gore. Šta kupujem? Vrlo bitno pitanje da se zapitamo kao frizeri, kao vlasnici salona. Ono što sam smanjila na priču u autu, nemojte se dozvoliti, moram to reći, ne mogu da šutim. Da kompanije od vas, da kompanije imaju za besplatnu reklamu. Da vam putem drugih reklama otimaju stranke iz salona. To vam rade kompanije koje pokušavaju svijesti. A mislite da vam je konkurencija frizer koji radi na crno? Nikad. Neće vam ikad biti konkurencija frizer koji radi na crno. Da taj frizer koji radi na crno ne može količinski toliko stranaka ošišati da vam bude konkurencija. Može ih ošišati samo da preživi, ali ne dugoročno da razvija biznis. Tako da što ćete gledati ko vam je prava konkurencija, to su kompanije koje vas koriste za besplatnu reklamu, a proizvode prodaju gdje god stigne. To su pravo prijatelj svakako čast. Just to think about it. Znači, ja se bavim prodajom proizvoda i pomažem frizerima da rastu. To je moj cilj, moj smisao. Razumijete, ne? Onda mi je smiješno vidjeti frizere, smrte se za svoj redu, konstantno, nikad za zajednu hranu. Ja sam napravio podjelu kruga koji nam je zapravo savršen za ono što želim dobiti u konačnici, a to je dosta volumena i valovitu podignutu kosu kao u jedan pudec. Krug zbog toga, čisto zbog volumena. Znači uzeli smo profil koji nam treba biti, znači, nasuprot brade. Ono što je stvarno jako bitno da profili ljudi se nalaze upravo tamo gdje je brada. To je jako bitno kod visokih repova. Znači samo povučete ravnu paralelu brade, ravnu crtu i tad saznajete gdje vam je profil. Nekom je gore, nekom je niže, ali to vam je jedina smjernica, znači, da se mjerite. Samo stavite ravnu liniju i profil vam je gore. Naravno, ako želite imati skroz izduženu visoku frizuru. Ovaj repić ovdje i ova druga podjela, koja je u ovoj kružnici drugoj, će poslužiti kao prethodna frizura, znači samo za osnovu. Ovo ćemo istapirati i ovo sve će nam držati ukosnice i cijelu frizuru. Ostale dvije podjele su samo nadogradnje, odnosno slaganje u te mekane fine linije. Imate kakvih pitanja? Ne. Sve vam je jasno. Imam ja Marija. Ajmo reći da današnja generacija Ja se ispričavam, evo samo da pozdravimo predsjednik Hrvatske obrtničke komore i predsjednik udruženja Grada Zagreba, oni su znači... Ja bih rekao, oci bez svojih ne bi mogli. Oni su vam, toliko su moćni da su naručili ovoliku količinu snijega. Evo,
ali sad ću njih ostaviti da se oni prilagode, da nam tamo zakriju stolice da mi doćemo na drugi dio. Da može, ali vi ste sad brzo gotovi, vidite kako je situacija. Pa čuje, vidiš da je njima uvodno tako da... Dobro, ali dobro, evo tamo je Siniša rekao da je gladan, znači ovoga mogu sam ti. Evo, rekao sam rekao sam pročelniku da ne znam kak mi je to došlo da me uspjeli nagovoriti. A ja predsjednika Hrvatske obrtničke komore da dođemo. A sad kad vidim toliko nema nam želje mladoga, lijepoga svijeta ženskoga, kad nismo s ovdje, evo ih tvrdim u ovom duženju da je sekcija frizera jedna od najvrednijih i najljepših, tako da. Međutim, pročelnica je zaglibila u snijegu duboko. Grdo je vreme, tako da smo mi naručili catering iz Snježne Kraljice i mi ostajemo svi ovdje do iduće nedelje. Da vam dam znanja na uskoj će vidjeti u obrtničkim novinama i obrtničkom listu da je Hrvatska obrtnička komora 2010. godinu proglasila godinom žena u obrtništvu. Znači ove godine sekcija frizera, sekcija kozmetičara, sekcija krojača, skupa sa sekcijom cvijećara biti na prvom mjestu da će biti zastupljeni. Mislim da će imati veliku pomoć, a da će ove godine pokazati koliko su žene u hrvatskom obrtništvu zastupljene 30% i da će sve dokazati. Onda metneš ispod PS, pa ja bi sad rekao PS. Sad je meni jasno zašto su naše gospođe prisirili da mi spavamo. Ali ja se nisam dao nagovoriti, predsjedniče. Da. Ali moramo mi doći do tamo. Grdi su uvjeti stvari. Priključio sam nam se izaslanik gradonačelnika Milana Bacića, koji je isto u stvari pokrovitelj, gospodin Drago Žiljek, on je inače šef Sljemena. Staza, žičara i svega što je na znači, svi natjecatelji koji sutra voze, znači, ako vam staze nisu ispeglane kako treba, krivi gospodin. Ali rekao je gospodin Žiljak da će sutra nam organizirati topovi da nam rade, s obzirom da nema dovoljno snijega na svijetu. Uglavnom, dobar večer, dobar dan doživio Snjeve. Nadam se da vam se sviđa ovo vrijeme vani. Ne znam, kad ste zadnje u televiziji kad prolazili? Gradonačelnik Bandić vas lijepo pozdravlja. Rekao mi ovako, da ne smijemo noćas čistiti cestu, tako da Topić može ovdje da spava. Jer Topić je rekao Bandiću da nam zabrane čistiti cestu. To je naš pagar. Znači večeras ćemo biti ovdje, nevjerojatno. Ako ovakvi stavi padu. Želim vam uspješan rad svima zbog onoga čega ste danas došli i vidim da to prvo rad maksimalno dobro obavljate, a onda nakon radnog aktivnog dolazi ono zabava. Ovdje je bučja, vani je hladno, da priznati.
Inače ne živi niko zajedno, samo sam se slušaju. Nije dobro mlade spava, jer ona ne, nije bolesna, onda ne, nikad ne. Dobro, mi si živ. Pa ja se nadam osobno da ste uživali i da nismo bili previše naporni, te da će vam sve što vidite zapravo na neki način vam može koristiti u svakodnevnom sirovaku. Vidite nas, čestitam. Da, hvala vam lijepo. Da, čuje, kako ti to ide? Sam ja to prikam. A modeli su vam stvarno stroši. Jesu. Naša produža preživama samo to. Da, vrlo prirodno funkcionira, recimo ovako igramo se kako radi fotografiju nešto, ne? Tako prirodno djeluje. I sad, tu stvaramo znači taj jedinstveni oblik na svakom šišanju. Isto kao i kod podizanja kosa glave. Koliko god puta da ponoviš da želiš napraviti isto, nema šanse. Uvijek je slično, jel' ovako? Može? Da, ništa posebno. Znači, ovo je ono što još funkcionira. Da, fantastično je. Hvala vam lijepo, ja sam nadam da ste zadovoljni, pitati nekih pitanja. Ovdje smo cijelo noć. Razgovarati ćemo. Najbolje da se stavimo na neku bijelu podlogu ko hoće fotografiju. Ja kako se Hvala.
možete se odmah spustiti na večeru dole u restoran. Ako hoće neko uprati ruke, operite ruke, idemo jesti dole. I onda lagano idemo na presmačenje u maske. Ali prvo idemo jesti, jer ima Siniša od jutra, gladan i čovjek je rekao... On je došao. Znači možete ići malo jesti.